Lijep pozdrav iz Simanja udruge Don Quixote koji se, kao što vidite, ne bore s vjetrenjačama, nego sa velikim blatom, a upravo je i blato jahališta jedna od današnjih tema, razlog posjeta. Naime, da bi se uredilo ovo jahalište potreban je veliki novac, a kako će to riješiti, pa evo putem donacija nadaju se ovdje u udruzi Don Quixote, udruzi za terapijsko jahanje. Marita Mučić je s nama ovoga jutra, predsjednica udruge. Dobro jutro vam želim. Na koji način želite riješiti ovaj problem? Dakle, mi trenutno brinemo o 20 jahača, 20 djece sa teškoćama u razvoju, te nam stoga trebaju adekvatni uvjeti za rad, znači natkriveno jahalište sa drenažom. Mi smo trenutno skupljamo novac za uređenje jahališta koje dođe 60.000 kuna, najniža cijena, tako da molimo zapravo sve koji su u mogućnosti da doniraju da daju donacije u obliku hrane, na primjer sjena za konje, suncokreta, kukuruza, mrkava i jabuka, tako da bi mi mogli naša sredstva koja prikupljamo i donacije u ostalo vrijeme zapravo prenamijeniti za jahalište, da ga što prije ogradimo. U stvari većinu prihoda trošite upravo na trenutne troškove, hranu za konje i za pse zapravo. Tako da zapravo molimo i firme koje se bave građevinom i sličnim poslovima da se mogu javiti i zapravo dati donacije i u obliku materijala, znači šute, cigla, crijepova, pijeska i ostalo. Gdje se mogu javiti i na koji način mogu donirati? Mogu nam se obratiti preko naše Facebook stranice Don Quixote terapijsko jahanje, web stranice www.donquixote ili osobno meni na moj mobilni telefon, ali to sve piše na našim web stranicama. Evo na Feniksu jaše Maja Vuga, volonterka koja je stvarno jako angažirana ovdje u udruzi. Majo, koliko vremena provodiš ovdje, koliko si aktivna? Pa u udruzi sam recimo 4 do 5 dana u tjednu po 6 do 7 sati, ovisno u skladu sa obavezama na fakultetu, naravno. Vi radite po cijelo vrijeme, vi radite i po kiši i po snijegu. I po kiši, i po snijegu i po svemu, znači ako jahači dođu uvijek se radi. Majo, vi ste nominirani za volonterski Oskar koji će se dodijeliti za koliko? 2-3 dana, je li tako? Tako je, dodjela je u srijedu. 25. Da, nominirana vas je vaša predsjednica. I ostali članovi udruge. I ostali članovi. Koliko vas je još ovdje u udruzi i koliko u stvari vi pomožete toj djeci? Naša udruga ima 9 članova koji se bave vodstvom udruge. Imamo 40-ak volontera koje svakodnevno nastojimo educirati za rad s konjima i za sudjelovanje u programu terapijskog jahanja kao pratnja jahača u terapiji ili kao vodiči konja. Vi ste svi educirani za to, no još uvijek ne postoji u Hrvatskoj službena edukacija. Tako je, službena edukacija postoji u Sloveniji, nažalost još ne postoji u Hrvatskoj, ali sam ja i kolegica koje vodimo terapijsko jahanje, smo studentice Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta. Ona je diplomirala, tako da smo mi po tome stručno obrazovani za to. Majo, hvala vam lijepa i držim vam fige za Oskara, a vama, dragi Don Quixotovci, želim da vam donacije što prije počnu pristizati. Možemo još jednom ponoviti samo gdje i kako? Da, najbolje znači preko naše web stranice www.donquixote.hr. Tamo su sve informacije i moj broj telefona ako nam se neko želi javiti. Eto, čuli ste, dragi gledatelji, donirajte. Lijep pozdrav!